Uglavnom, knjižica je prema najavi gotova na vrijeme, hvala ti, pravovremeni Isuse. Imamo nekoliko primjeraka, sutra dijelimo svima. Dakle, knjižica broj 87, Buđenje božanske iskre i na novorođenje, nastavak je knjižice broj 84, Cijelo naše biće, dakle ljudsko biće koje je sastavljeno duha, duše i tijela, bi se o dolasku gospodara našega Isusa Krista, to je skoro, trebalo prikazati besprijekorno, u savršenom redu i skladu. I zbog toga nam se, evo, Otac tako milostivo objavljuje, govoreći nam jasno i otvoreno, kako je najavio u Ivanu 16:25, u svezi onog što je najvažnije, a to je svrha našeg zemaljskog života i kako se postiže. Pa evo, ja ponovo skrećem pažnju svima vama i onima koji slušaju. Postoji razlog za naš zemaljski život i uzvišena svrha. I ako mi ne spoznamo taj razlog i ako ne razumijemo koja je svrha našeg života, postoji velika opasnost da ćemo mi živjeti nepromišljeno i propustiti ovu veliku milost što je utjelovljenje i onda ponovo propast za vječna vremena. Tu sudbinu vjerujem nitko ne želi. Pa evo, ja pozivam svih na ozbiljnost, da preuzmu odgovornost za svoj život i time za sve što misle, što namjeravaju, što govore i što čine. Ovakve objave, ovakvi seminari gledaju u to da se kod ljudi probudi veća odgovornost. Zato je glas upozoravajući, jer uistinu, ako bi mi bili prepušteni sami sebi, našoj vlastitoj pameti, prohtjevima naše pale prirode, mi bi uistinu stalno skretali sa puta koji vodi u život. Uistinu, mi smo u potrebi za ovakvom riječi, za ovako jasnim uputama. Pa vas molim, evo, da to shvatite ozbiljno. Imamo dvije knjižice, kasnije ćemo podijeliti onima koji nakon predavanja najbrže dođu i mene zagrle. Danas je onaj revijalni dio ovog prvog dijela seminara koji je trajao 6 dana, zato što ovaj drugi dio, imamo sutra jedan dan o novorođenju, nemamo više puno objava koje su preostale, većinu smo prošli u onom prvom seminaru u Vinkovcima i Osijeku, istog naziva, ali ipak sutra posvećujemo jedan dan na novorođenju. To je sutra. Tako da danas zaokružujemo našu temu sa buđenjem božanske iskre i kako smo i do sad naučavali, to je pogled na konačni cilj. Odlika čovjeka koji ispravno razmišlja jest da razmišlja od konačnog cilja prema sebi i da sebe i svoju kvalitetu ogleda u konačni cilj i da tako uredi život, da što prije prevali tu razdaljinu i postigne cilj. Da bi to mi mogli što bolje učiniti, eto, Otac nam se objavljuje, da nas uputi. Objave su krasne, jednostavne, jednostavno su prelijepe. Nemojte da vas zbuni jednostavnost. Gledamo u konačni cilj. Taj konačni cilj, kako mi stalno ponavljamo, je povratak na početak u izvorno stanje. I da bi mi razumjeli što povratak znači, mi moramo razumjeti kako smo se udaljili. Pa evo, Otac nam govori. Objava 7726, Božja duhovna iskrica. Čak nije ni iskra, nego iskrica. Još je manje od iskre. Iskrica u srcu. Preskačem dva odlomka koji se ne tiču naše teme, pa idemo direktno na temu. Čim ste na ovu zemlju stupili kao čovjek? Ovo je jako važno. Dakle, mi nismo čovjek. Mi smo stupili na zemlju kao čovjek. Mi smo od pradavnina i nakon čovjeka etape idemo ponovo u duhovni svijet i trebali bi biti nešto drugo od čovjeka. Čovjek je jedna faza na putu povratka. Čovjek nije prva etapa, nije posljednja etapa, to je jedna od etapa na putu povratka.
ono što je bilo u početku prolazi kroz etapu čovjek nakon eona vremena u rastavljenom stanju u tri kraljevstva prirode gdje se pripremalo za utjelovljenje i kad prođe kroz ovu fazu čovjek ili etapu koja traje relativno 70-80 godina, onda on nastavlja prema cilju koji nije čovjek. Cilj je dijete Božje, Bog malim slovom, to je iznad čovjeka. Ste razumjeli? A u početku isto nije bio čovjek, bio je savršeni anđeo. Božja slika, Božje savršeno stvaranje. Tako da je dobro da mi to razumijemo, jer daje nam pravu perspektivu našeg zemaljskog života. Ponavljam, ovo recimo ne znaju reći u crkvi. Dakle, odlika je čovjeka koji ispravno razmišlja, da razmišlja u odnosu na konačni cilj. Da bi mogao tako razmišljati, što je nadmoćno razmišljanje, onome od posljedica kako većina razmišljaju i jedan mali broj njih eventualno od uzroka. Dakle, da bi mogao razmišljati nadmoćno ili ispravno, on mora znati koji je konačni cilj, a ljudi to ne znaju. Vi nikad niste čuli uistinu da je konačni cilj Bog malim slovom, Sin Svevišnjega velikim slovom Svevišnji, time postojanje u svemu jednako Bogu, koji je savršena ljubav, savršena mudrost i beskrajna sila. I njegova priroda je naš konačni cilj, da postanemo dionici te prirode po 2. Petrovo 1.4, da budemo jednaki njemu u svemu. Čak i kad ljudi govore o tome jednaki Bogu, oni ne znaju što govore, oni samo govore tekst, a nemaju smisao. Jednaki njemu znači bogovi. Bogovi su bogovi, malim slovom, jednaki Bogu, s tom razlikom da su oni primatelji i uživatelji božanskog života, ali ne izvor, ali se ne mijenja ništa na kvaliteti života. Dakle, bogovi su bogovi. Zato i kaže u psalmu 82, to je psalam koji o tome govori, u skupštini bogova, prvi stih, skupština bogova. Skupština, to je, hvala tebi Isuse, jedna velika grupa bogova. I svi su oni jednaki velikom Bogu, kao njegova djeca. Jer kakav otac, takva djeca. Jeste vi nekad vidjeli malog lavića koji liči na slona? Ili malog janjca koji liči na kravu? Jeste vi vidjeli, hvala tebi Isuse, malu mačku koja liči na psa? Pa to je svugdje u prirode. Sa stabla kruške spadne sjeme koje izađe kruška. Ali ovo nikad, vi nikad niste mislili o ovome. I kako ćeš pravilno živjeti, imati pravo mjerilo, odabirati ispravno, odustajati ili primati ono što te privodi k cilju, odustajati od onoga što te odvodi od cilja, ako ne znaš kud ideš. Dakle, jako je važno da mi razumijemo koji je cilj. Ne idejno, nego uistinu. I da uredimo život, da postignemo cilj, jer tamo nas vodi Kristov put. Isus nas nije došao povest 2-3 koraka i onda da mi ostanemo, on nastavi i uđe u slavu, a da mi pjevamo o tome. Ne, nego da mi isto uđemo u slavu. On nam je tamo pripravio mjesto i tamo vodi put i mi znamo koji je put. Ivan 14, stihovi 2, 3, 4 i 6. Dakle, ovo je jako važno. I onda, dakle, nadmoćno razmišljanje od konačnog cilja je ispravno razmišljanje. I kad mi znamo da se na konačnom cilju ne možemo pojaviti dok nismo postali poput njega, onda nas zanima kako treba postati, a ne gdje ići. Mi u svemu trebamo gledati postajanje, a ne micanje. Mi postajemo i to je cilj. Ste razumjeli? Dok ljudi inače misle da trebaju negdje ići, bez obzira kakvi su i što čine. Ne, put do cilja je postajanje, a ne odlaženje i dolaženje. Možeš ti odlaziti i dolaziti cijeli život u neku crkvu i opet ne postati. Mi trebamo postati poput njega bogove,
bogovi malim slovom, poput velikog Boga velikim slovom, sinovi svevišnjega, svi su jednaki njemu. E sad, bogovi kao jednaki njemu i dijele njegovu prirodu, oni u vječnosti žive kao Bog. I to je njegov izvorni plan za sve stvoreno, i to je dao prvostvorenom Luciferu. On mu je dao cijelog sebe, jer to je priroda ljubavi. Ona želi dati sve, želi dati cijelog sebe. I da bi mogao dati cijelog sebe, stvorio je jednog Lucifera kao posudu kojoj je mogao dati cijelog sebe. I kad je predao cijelog sebe, onda je on imao sve što je njega stvorilo, i on je nastavio stvarati kako je sam bio stvoren. I to je najveće blaženstvo koje Bog želi dati svima nama, da budemo bogovi. I onda bogovi ostvareni u vječnosti malim slovom iz sebe stvaraju, jer su bogovi, iz sebe stvaraju i pripremaju se za to. Kad su usavršeni u stvaranju, čine forme. Sve ovo što mi vidimo u prirodi, to ruke čine. Božanska bića, oni pletu stabla, utrobi majke, plod, oni pletu to sve, to se ne radi samo. I zato kaže u množini, stvorimo čovjeka u množini. I sad neki misle da govori o trojstvu, ali to je zato što ne znaju misliti. On pušta da svi njegovi sudjeluju u stvaranju, jer to je najveće blaženstvo. Tamo idemo. Moćna, potpuno slobodna, blažena, puna svjetla i snage, veličanstvena bića koja u zajedništvu sa stvoriteljem žive u vječnosti. Hvala tebi Isuse, u ljubavi, i stvaraju poput njega na ja hoću. Na ja hoću, neka bude. Čisto da znate. E to je naše polazište. I mi smo ovdje daleko od toga, jer mi ništa ne možemo što hoćemo. Ništa nam ne ispadne što mislimo, jer krivo mislimo. Krivo mislimo. I cilj našeg života je da to postignemo. I to se postiže samo na jedan način, sljedbeništvom Isusa Krista, kojeg ne možemo slijediti bez pomoći koja nam je pružena zbog žrtve na križu, kroz snagu koju smo izgubili vlastitom krivnjom u prapočecima. Jeste sa mnom? Uglavnom, dovoljno je razumjeti da je cilj da budemo bogovi, hvala tebi Isusa, ne robovi. I da čovjeci nisu konačni cilj, oni su etapa na putu povratka. Niti su početak, niti su kraj, etapa, etapa. A cjeloviti pali anđeo, dok je ušao kao ljudska duša u tijelo, je prolazio kroz stvaranje, rastavljen kroz sva tri kraljevstva. Prošao je kroz stvaranje da bi u savršenom stanju u sebi imao stvaranje, i da bi iz sebe mogao stvarati forme kroz koje je prošao za sva pala bića, da se i oni iskupe i vrate Ocu. Stvorimo, i onda svi sudjeluju u tome, jer su, hvala tebi Isuse, prožeti božanskom snagom koja je stvaralačka. Ona stvara, ona je kreativna, kreator, kreativna. Dobro, čim ste na ovu zemlju stupili kao čovjek, ja sam vam Otac već došao. U vas sam postavio malu iskricu moga božanskog duha. Toliko ga mi imamo. Toliko smo mi na zemlji, ja hoću i bude, ajmo tako. Kad mi razumijemo tko je on i koja je to kvaliteta, onda vidimo koliko smo daleko, jer mi nemamo mjerila. Mi smo daleko od toga koliko možemo hodati po vodi. Mi smo daleko od toga koliko možemo stvoriti hranu. Toliko si ti daleko od toga, i ti imaš toga iskricu. Ajmo, imaš ga iskru. A bojim se, mnogi imaju samo iskricu. Mi moramo imati mjerilo, jer mi smo preopušteni u našem očajnom stanju. Jer kad su svi očajni, nemaš pravo mjerilo, misliš da je to mjerilo. Naše mjerilo je On. I to je i Isus bljeda slika. Isus je bljeda slika. To je prilagođeno. To je ograničeno. To je za nas ublaženo da možemo podnijeti. A opet je za nas nedostižno. E, toliko smo mi daleko. Pa mi moramo biti, hvala ti se, ozbiljni po pitanju postignuća cilja, da ne ostanemo na toj udaljenosti. I što si više udaljen, manje Božjeg života u tebi, to manje snage, svjetla i time radosti, mira i blaženstva, i zato ljudi nisu dobro. Dakle, čim ste na ovu zemlju stupili, ovo je konačni cilj.
Danas nam je to tema kako i valja. Ima i poglavlje na temu, to je 7. poglavlje u knjižici. Sjedinjenje s Bogom kroz ljubav. Kad se mi sjedinimo s njime, postanemo jednaki njemu i to je konačni cilj. I to je konačni cilj. A da bi se sjedinili, duša se mora skroz iščistiti, tijelo upokoriti, duh Božji rasplamsati, preuzeti dušu da postane jedno. I kad duša i duh postanu jedno, knjižica broj 84, seminar u Zagrebu, hvala tebi Isuse, seminar u Splitu, ispričavam se, kad postanu jedno, jedno duh i duša sjedinjenje, e onda se duša može sjediniti sa Ocem Duhom preko duhovne iskre, zbog čega nam je i dan. To je konačni cilj, odredište. Mi moramo znati što je ispred nas. I On nas vodi k tome. I zato nam je dao ovaj zemaljski život. I zato nam je dao dio sebe, iz sebe, da to i postignemo. Možemo, ali je na nama. Mi ga moramo osloboditi. To nam je danas važna ideja. To se ne može preko naše volje. On čeka našu slobodnu odluku i aktivnost. U protivnom nastavlja drijemat ili ti ga ostaje neaktivan. Dakle, čim ste na ovu zemlju stupili kao čovjek, ja sam vam već došao. U vas sam postavio malu iskricu moga božanskog duha. Jednu malu iskru ljubavi koja u vama treba rasti sve do plamena. Koji bi se onda opet, dakle plamen, trebao sjediniti sa vatrom moje vječne ljubavi. To je cilj. Dakle, tamo idemo. Dakle, čim smo došli u stanje samosvijeste i razuma i slobodne volje, On nam je odmah došao u susret i dao nam je ono što nam je potrebno da krenemo prema cilju. I uz nas je cijelom dužinom puta i svi blagoslovi su nam dostupni kao milost. I sad se čeka naša slobodna volja da to želimo i da onda iskoristimo sve milosti i da postignemo cilj. I ako ti nisi uredio svoj život da bi postigao taj cilj, ti živiš bezciljno, kaže se bezciljno, ali bezciljno i nećeš postići cilj i onda je tvoj život uzaludno življen i velika milost je propuštena i to na tvoju, moju ili bilo čiju štetu jednom kad to spoznamo u vječnosti. Pa evo da se mi probudimo za ovu istinu, ja te Oče molim po otkrovenju 3.18 da izliješ na sve nas duha Božjeg svetog, duha istine koji ozdravlja oči koje ne vide dobro, da ono što je u ljudima tama postane svjetlo i da na tom svjetlu hodaju zemaljskom stazom i postignu život. Po Ivanu 14.6 put si nam ti pokazao i mi ga znamo, izgovora nema. Po Ivanu 14.4 ja pozivam anđele nebeske, služničke duhove, po Hebrejima 1.14 da evo siđu među nas i da surađuju sa mnom u predavanju riječi i molitve, da učinci budu silniji, prodorniji, da riječ u istinu bude razarajuća za sotonske utvrde. Po drugim Korinčanima 10 stihovi 4 i 5 da zarobljava svaku misao do pokornosti Kristu, da oslobađa svjetlo i snagu zamračenu i oslabljenu posudu duše, da je uskrisi iz sna smrti gdje spava zakopana u materiju, da oživi poput Lazara. Uistino, ja pozivam anđele da budu aktivni među nama večeras, da pomažu da ova riječ uđe duboko u naše srce i da donese onaj veličanstveni rod istinskog preporoda duše zbog kojeg si ti Oče evo izgovorio ovu svoju riječ iste istine, da ti se ne vrati besplodna što i neće po Izaji 55.11 u ime Isusa Krista koji je Kralj nad kraljevima i gospodar nad gospodarima, vladar neba i zemlje, onaj koji sjedi na prijestolju slave po otkrovenju 22.1 i koji jedini daje Duha Svetoga, iz čije utrobe teku potoci žive vode da se napiju svi koji iskreno žude pravu poduku svjesni da jedino istina oslobađa i pokazuje put koji vodi u život. U ime Isusa Krista ja slama moć svakom
zlom i nečistom duhu, svim onim upravljačima mraka na ovom svijetu, po Efežanima 6.12, koji vežu, plače, sputavaju bilo koga u njegovoj volji i razumijevanju. Ja im slama moć u ime Isusa Krista, izgonim ih odavde i zabranjujem da se vrate i očituju tijekom cijele večeri, da se odvija nesmetan protok ove riječi Božje, i da po prvim Solunjanima 2.13, oni koji je prime u srce kao riječ Božju, što uistinu jest, koji je prime sa vjerom, mogu iskusiti pozitivne učinke božanske riječi, da ih ona osvježi, okrijepi za ovo zemaljsko hodočašće, da stignu do kraja putovanja, do očinske kuće ljubavi. Tebi, Oče, na slavu u Isusu i po njegovom presvetom imenu, jer njemu je uistinu pripadna sva hvala i slava i čast. Isus je jedini zaslužan. Sve je po Rimljanima 11.36, po njemu, za njega, u konačnici Isus, Isus je sve u svemu, i hvala ti Isuse. Dakle, čim ste na ovu zemlju stupili kao čovjek, ja sam vam već došao, Otac. U vas sam postavio malu iskricu moga božanskog duha, jednu malu iskru ljubavi koja u vama treba rasti sve do plamena. To nitko namjesto nas ne može učiniti ili rasplamsati. Koji bi, dakle, plamen se onda opet trebao sjediniti sa vatrom moje vječne ljubave. Jedan mali, mali dio mene samoga je, dakle, u vama, kada se utjelovite kao čovjek na zemlji. I time je, dakle, pazi, uspostavljena veza sa mnom. Jer mi kao pala bića Bogu protivne prirode, sa otporom protiv božanstva njegove ljubave, mi smo odvojeni od njega. Ali ta iskra je spoj koji mi moramo osvijestiti, učvrstiti do konačnog sjedinjenja. I time je, dakle, uspostavljena veza sa mnom, koja međutim u vama tek mora postati osviještena time što vi u slobodnoj volji, ovo je važno, nitko namjesto nas, i ne može se iskra nametnuti jer se radi o ljubavi, što vi u slobodnoj volji morate tražiti vezu sa vašim Bogom i Stvoriteljem, i koja je onda već tu veza, jer imate tu volju da budete povezani sa vašim Bogom i Stvoriteljem. Dakle, u nama je dio njega, ali on se ne nameće, time drijema i čeka izražaj naše slobodne volje, da bi se taj kontakt najprije osvijestio, a onda i ostvario kroz ljubav. I najprije djelomično, onda sve više, a onda u potpunosti. I to je naš konačni cilj kojem trebamo stremiti svom dušom, svim srcem, svim umom i svim silama tijela svoga. U vama je ta Božja iskrica koja vas čini božanskim stvorenjem, ako dozvolite da se ona razvije i probije. U vama je ta iskra božanskog koja vas čini božanskim stvorenjem, ako dozvolite da se ona razvije i probije. A ona se u vama može razvit ako vi vašu prirodu preobražavate u ljubav. I to je to. I to je to. Ako mi našu prirodu, dakle mi i nitko namjesto nas to ne može napraviti, preobražavamo ili transformiramo u ljubav, možda nekome preobrazit kao obraz nema toliko snažno značenje koliko transformirat, jer je naša forma duše u početku bila slika Božja, ali se nakon pada deformirala i sad je izobličena i nije Bogu nalik. I razlog za naš zemaljski život je ta promjena, a svrh promjena
od Božje slike u ovo izobličeno postojanje, a svrha je da mi to ponovo oblikujemo u božansku sliku. I nitko to ne može namjesto nas učiniti, jer se radi o ljubavi. A ljubav je slobodna i nitko namjesto mene ili tebe ne može ljubiti. I dok ti ne ljubiš, ništa se ne događa. A kad krivo ljubiš, ona se još više izobličuje. A konačni cilj je slika Božja, o čemu ćemo sad govoriti, evo tako se poklapa. Kad budemo tumačili šesti dan stvaranja, duhovno značenje, po knjizi Postanka, gdje imamo stvaranje životinskog svijeta koji predstavlja oživljenje čovjekovih osjećaja ljubavi, i na kraju čovjek postaje slika Božja, a to znači jednak Bogu, a to znači da su mu i volja i razumijevanje preporođeni, i da on razmišlja ispravno, želi ispravno, i postao je kakav je bio u početku, jednak Bogu, o čemu i govori knjiga Postanka u onome što čitam u slovu, jer to ne govori o stvaranju svijeta. Svijet nije bio stvoren u 7 dana. Ja vjerujem da svatko razuman kad čita Otvorenog srca to može pročitati, ali čisto da znate o čemu se tamo radi. Dakle, pazi, a ona se u vama, dakle božanska iskra ili iskra božanskog života, dakle svega vrijednoga, svega božanstva, znači to što je u nama božansko i sadrži Boga u sebi, jedan dio, ima njegovu kvalitetu, to se može razviti jedino ako mi to dozvolimo. I svrha našeg života da u tome uspijemo. A postiže se samo kroz ljubav, jer Bog je ljubav. I ta iskra ljubavi se kroz ljubav treba nahraniti da postane plamen i sjedini se sa vječnom vatrom božanske ljubavi. Pazi, evo ga, onaj važan dio vezano za udaljenost, da to razumijemo. Jer vi ste nekoć, dakle ono što je u ljudskom tijelu, to je nekoć, dok je bilo savršeni anđeo, jednak Bogu zbog stvaranja, jer vi ste nekoć u sasvim suprotno izopačili vašu prirodu, koja je bila čista ljubav. Pazi, ja sam ovdje sebe zapisao zanimljivo. Dakle, vi ste nekoć, pazi, u sasvim suprotno izopačili vašu prirodu koja je bila čista ljubav. Preuzeli ste prirodu moga protivnika koji nema ništa ljubavi. Zamisli ti tu promjenu iz čiste ljubavi u ništa ljubavi. Zamisli pad kako je bio golem. Iz čiste ljubavi, kako nas je Bog izvadio iz sebe, jednake sebe u prapočecima, mi smo vlastitom krivnjom, zloupotrebljavajući slobodu, sebe promijenili u ništa ljubavi. Iz čista ljubav u ništa ljubavi. I mi sa ništa ljubavi dolazimo na zemlju. I sve što imamo od ljubavi je iskrica, a svrha je da iskra postane plamen i sažeže sve ništa ljubavi, da sve postane čista ljubav. I to se postiže jedino kroz ljubav, i to Božju koja je objavljena u Kristu. A ne možemo živjeti u toj ljubavi bez pomoći koja je stečena na križu, pa ne može bez Krista. Ali žrtva to nije napravila, to je omogućila. Ste razumjeli? Žrtva to nije napravila, to je omogućila. I to je ogromna razlika između čiste istine i velike slike i lažnih nauka u crkvi, pogotovo protestantskim crkvama, zbog krivog nauka o nanovorođenju. Ponovit ću, ovo je jako važno. Jer vi ste nekoć, dakle ono što u ljudskom tijelu živi na zemlji je od nekoć. Jer vi ste nekoć u sasvim suprotno, govori o prvom padu, ne o Adamovom padu, jer Adam je pao drugi put kad je pao, jer je već pao kao savršeni anđel. Adam je drugi put pao. On je bio jedan od kolovođa u pobuni kad se Lucifer pobunio. On je drugi put pao. Znači, ne Adamov pad, nego prvi pad. Jer vi ste nekoć u sasvim suprotno izopačili vašu prirodu koja je bila čista ljubav.
i preuzeli ste, dakle vlastitom krivnjom, prirodu moga protivnika. Protivnik je Sotona. Dakle, Sotona je protivan ili nasuprotan čistoj ljubavi. Time nema ništa ljubavi. I kad su bića pala, više nisu bila božanska, nego su postala sotonska. I to su ljudi na ovoj zemlji kad krenu. A ako ostanu takvi do kraja, postanu vragovi. To smo jučer objasnili. A imaju priliku to tužno stanje promijeniti. I to, i samo to je svrha našeg života. Samo to. Dakle, povratak u izvorno stanje čiste ljubavi. I ako ti sad ne vidiš da si daleko čiste ljubavi, bez obzira na tvoju razinu duhovne svijesti, ti si jako, jako, jako obmanut. Dakle, svatko tko je imalo pošten, ima otprilike mjerilo prave ljubavi, može vidjeti u sebi koliko ima neljubavi. I time bi mu ovaj nauk bio dokazan, a pogotovo mislim na vjernike, dakle, pripadnike crkava. Dakle, koji nema ništa ljubavi, slušaj, i vi ste se na taj način, i sad koristi prostorno vremensku dimenziju koje nema u duhovnome, i vi ste se na taj način udaljili od mene. I sad mi, jer mi razumijemo vremenski prostorno, ali moramo podudarno shvatiti kvalitetu toga što govori. Kad kaže vi ste se udaljili od mene, ili ko što govori pali u bezdan, to je prostorno, nisu se oni udaljili od njega, jer se nemaju gdje udaljiti kad je on svugdje. Koliko god da se udaljiš, isto si mu blizu. Nego su se udaljili što se tiče kvalitete, tako da su postali nasuprotni, a to znači da su propali u bezdan, da nema dalje udaljenosti. Nema većeg propadanja od propadanja u bezdan, iako koliko god da propadneš, nisi nigdje se udaljio. Jeste li me razumijete? On je svugdje. Nego se radi o kvaliteti. Ja hoću da razumijete da se radi o kvaliteti. I da mi nismo ovdje da negdje idemo, nego da nešto postanemo. I ako ti tvojim djelovanjem ne postaješ, onda si na krivom putu. Ako ti ideš u crkvu gdje ne naučavaju što trebaš postati i gubiš vrijeme na stvari koje te ne vode k cilju, ti si obmanut čovječe. Mi nismo da odemo negdje, nego da postanemo nešto. I ti svoj život trebaš urediti tako da sve pogoduje tome da postaneš. I sve što te spriječava u tome trebaš odbaciti, jer je od protivnika koji ne želi da postaneš. Ali vi ste bili djeca moje ljubavi, vi ste potekli iz moje ljubavi i ja vječno od vas neću odustat ili vas prepustit mome protivniku. Bog i Otac govori, pošto je moja ljubav prema vama prevelika. Dakle, on nikad ne odustaje od onih koji su se odmetnuli. To bi u riječi bio sin razmetni, to je slika ovoga. Znate, mi smo sad u svincu, dok se ne vratimo očevu kuću. Kad se vratimo, sve njegovo je naše, Luka 15.31. Znaš kako znaš da si se vratio? Jer si Bog, malim slovom. Sve njegovo je tvoje, imaš mjerilo. Imaš mjerila. Znaš kako znaš da si se vratio? Sve moje tvoje. Sve moje tvoje. To znači da imaš sve njegova. To znači da si kao on. E, to je znak da si se vratio. Ste razumjeli? Većina su još u svincu, nisu se ni osvijestili da su u svincu. Ali da znamo što se događa kad se vratimo. Kad uđeš kod oca u kuću, sve moje je tvoje. A pri tome ne misli na ajvari, na čevape i na ove, kako se zovu, hvala tebi i se čvarke, nego misli na prirodu Božju. Dakle, on nas nikad ne ostavlja, iako smo mi njega ostavili, a to znači da nema vječnog proklestva. To je sramota za očevu ljubav, mudrost i silom. To znači da će on uspjeti vratiti sve nazad, pa i Lucifera, jednog lijepog dana, a kod njega nema dana. To je za nas dana dok smo odvojeni. Kod Boga je već sve to tu sad. On ima sve sad. On se uopće ne sekira. Dakle, nema i ne može i ne smije biti vječnog proklesa. To je poraz Božje ljubavi, mudrosti i sile. On je mudriji od Lucifera i od svih njegovih sljedbenika. I tako je mudro smislio plan da će mu se svi vratiti.
A ako se zadnji smije, najslađe se smije. I to je poredba o razmetnom sinu. Ali ovo razumijete. Savršena ljubav ima savršenu mudrost i savršenu izvedbu. A ako i jedan ostane odvojen, a pogotovo prvo dite, a to je Lucifer, onda je poražena Božja ljubav, mudrost i sila. Tu bi Bog bio nesavršen. I to je djelovanje protivnika. Doktrina o vječnom prokletstvu koju su sve kršćanske crkve prihvatile, osim Jehovinih svjedoka i adventista koji propovijedaju nešto humanije, ali ipak lažno, a to je uništenje duše, potpuno nestajanje duše, koja ostaje odmetnuta. Svi vjeruju tu lažnu doktrinu. Zamislite to. Koliko ne poznaju očevu ljubav, mudrost i silu. Dakle, on nikad ne odustaje i postiće svoj cilj. Ali poštuje slobodnu volju i biće uistinu slobodnom voljom, može ostati vječnostima odvojeno, ali ne zauvijek. Vječnosti su neizračunljivi vremenski periodi za nas. Nije za preporučit, volimo te Isuse, ali to je odabir same duše. No vi nikada, slušaj sad ovo, no vi nikada ne biste ponovo pronašli put do mene da vam ja za vaš zemaljski život nisam pridružio iskricu moga božanskog duha. Praktično to znači ti ne bi ništa mogao shvatiti. Ništa. Toliko smo mi izgubili svjetlo i snagu. Ništa ne bi mogao shvatiti da nema što u sebi. Ništa. Za početak. Pazi. No vi nikad ne biste ponovo pronašli put do mene da vam ja za vaš zemaljski život nisam pridružio iskricu moga božanskog duha, moje vječne ljubavi. Jer ta iskrica duha treba vas ponovo privest k meni. To joj je svrha. On nam je dao dio sebe da nas privede k sebi. I ta iskrica ne miruje dok ne uspije. Inače bi bilo beskorisno. Inače bi bilo nesavršeno. Tu je da uspije i uspjeće prije ili poslije. Tu je da uspije i uspijeva prije ili poslije. On ne odustaje. On uspijeva prije ili poslije. A prije ili poslije ovise o slobodnoj volji. O slobodnoj volji bića. Dakle, jer ta iskrica duha treba vas ponovo privest meni, treba vas poticat prema meni, treba nadvladavat tijelo. Dakle, tijelo je, treba biti nadvladano u konačnici, a nadvladavano je postepeno. Dakle, konačni cilj se postiže da se duša obnovi, a tijelo upokori. I u konačnici, u najboljem slučaju, pročisti do te mjere da ništa tjelesno ne ostane. Da sve uskrsne kao kod Isusa i Marije. Ste razumjeli? To je konačni cilj. I onda duša jedno s duhom i onda ide i postaje jedno sa Otcem duhom. I postaje dionik božanske prirode i Bog malim slovom. To je zemaljski zadatak. Sad vidite koliko smo mi daleko. Mi i oni daleko, religiozni ljudi, sa svojim obredima, ceremonijama, vanjštinom od koje nema nikakve koriste, ili bezbrojnim čitanjima pisma koje se ne primjenjuje, ili ispraznim pjevanjem iz naučenoga da se ostavi dojam, ili raznih hodočašća i bilo kakvih drugih vanjskih nastojanja koja ne vode k tome da se priroda promijeni u ljubav i ljudi sve nezadovoljniji, a u svijetu sve manje ljubavi, a svi religiozni i pitaj ljude, svi vjeruju, jeste primijetili da svi vjeruju. Samo ne znam u što vjeruju. Dakle, ona nas treba poticat prema njemu, treba nadvladat tijelo i dušu, vaše stvarno ja privuć k sebe. To je ono, znate, Galačanima 5 stihovi 16 i 17. Živite po duhu pa nećete ugađat tijelo. Živite po duhu, nećete ugađat tijelo. A mi smo ono živite. Živite po duhu pa nećete ugađat tijelo. Jer tijelo se protivi duhu, a duh tijelo. Pa vi ne činite što hoćete. Mi smo u sredini. I onda kad nadvlada tijelo uz pomoć božanske iskrice ili božanske snage, e onda se duša, vaše stvarno ja, trebaju privući sebi taj duh, kako bi se duša sjedinila s duhom. Najprije u sebi, imamo poglavlje u knjižnici broj 84, sjedinjenje duše i duha, i onda sjedinjena duša s duhom, duh
duh ju privlači da se sjedini s Ocem Duhom. I tako može doći do sjedinjenja sa mnom, Duhom Ocem od vječnosti, tim putem. Tim putem. E to je proces preporoda kojeg mi ovdje naučavamo. Pa ja također preporučam i knjižicu broj 82, rad na vlastitoj duši, da razumijemo kako se radi na duši uz suradnju duha i onda upokoravanje tijela kroz pročišćavanje i služenje u ljubavi do ovog cilja. Da se znači duša pročisti, prikloni duhu, pa onda tijelo upokori, pa onda sve više sjedini i onda ponesena od strane duha u visine stopi sa vječnom vatrom očeve ljubavi ili sjedini s Ocem Duhom. A ta iskrica duha živi u vama. Dakle, to je cilj. To nam je tema danas. Sjedinjenje s Bogom. To je konačni cilj. Ne sjedinjenje duše sa duhom u nama, to je iz prošle knjižice, nego sjedinjenje sjedinjene duše s duhom, sa Ocem Duhom, to je konačni cilj. A ta iskra duha živi u vama, no tiha je. Molim vas da uočite riječ tiha ili drijema, možete to prevesti kao neaktivna. Kad je neaktivna? Kad mi nismo u božanskoj ljubavi aktivni i ne mislimo božanske misli koje imamo u riječi Božoj. Znaš, pazi. Kad ti trebaš za svaku situaciju ići u Bibliju i traži stihove, taj stih još nije u tebi, to ti jasno. Ti si ukrivo i onda koristiš pomoć sa strane i to je u redu. To je prijelazno, ali nisu to tvoje misli. Tvoje su misli kad ne misliš, nego izađe iz tebe, kad te stisne, to izađe. E onda si ti obnovljen. Ste razumjelo? Ti si obnovljen kad ovo misliš i to činiš. Onda si na pravoj poziciji. Dok ti to moraš čitati, slušati, a živiš nasuprotno, ti si isti kakav si bio, ali se priučavaš. To je u redu. To je u redu. Ali moraš shvatiti da nisi još to. Ja vidim da ljudi ovo ne razumiju. Koja je razlika između toga kad se mi učimo što činiti i pokušavamo činiti i kad postanemo to. I ti nisi dobro dok nisi to. Ti nisi dobro dok znaš što treba biti i pokušavaš i boriš se i propadaš. Ti nisi dobro. Dobro si kad postaneš. A sve što je u pismu rečeno za Krist, za crkvu Kristovu, ono u njemu, to je kad si u duhu. Jer gospodar je duh. E onda ti to važi. Drugim Korinčanima 3.17. A oni naučavaju da si ti to svejedno, ali ne uživaju to. Ti si to kad si u njemu. E onda uživaš ono što je njegovo, jeste razumjeli? A koliko si u njemu, to ovisi o tebi. Jeste razumjeli ovo? Kad si ti u njemu koji ozdravlja, ti si zdrav. Inače on ne ozdravlja, njemu je priroda da ozdravlja. Kad on kaže, jedno od njegovih očitovanja je Jehova Rafa, Gospod koji ozdravlja, to je izlazak 15.26. I sad ćeš ti meni reći da si u njemu i da se trebaš moliti za zdravlje. Mislim, možeš nekome drugom reći. Kad si u njemu, odmah si zdrav. Jeste razumjeli razliku? Ovo ljudi uopće ne razumiju. Oni ne razumiju razliku između istine i ljubavi do koje istina vodi. I onda ono kad te istina vodi, ti još nisi u ljubavi, dok ne postaneš ljubav. Ti si dobro tek kad postaneš, jer si onda u njemu. I zato vam ljudi, unatoč mnogim pokušajima, i dalje nisu dobro. Kad si u njemu, si dobro. A do tad se mučiš. E, kad si u njemu, to je sedmi dan. Onda si stvoren. Onda on otpočine jer te učinio. Onda nastane šabat ili počinak Boži. Do tad, prijatelju, 6 radnih dana i muka. Volimo te Isuse. Nema mira. Jesmo se razumjeli ovdje? Dakle, je jako važno da razumijemo, jer neki misle da su postali jer su pročitali. Ili jer su čuli. I onda zaborave na to. Da, to je istina i odu po starom. A ta iskra duha živi u vama, no tiha je. Molim vas da zapišete u vašoj misaonoj bilježnici ili teki, tiha, drema, neaktivna. Jer kad je aktivna, onda si to. Kad je ona aktivna, onda si vođen od nje. Onda si upravljan. Onda ti prenosi svoje u sve većoj mjeri. Ovo je jako važno da razumijemo. Da mi ne fantaziramo da smo u duhu dok smo u tijelu.
Ljudi misle da su u duhu jer su pročitali nešto iz Svetog pisma ili zato što idu u crkvu. Misle da su u duhu jer su pali kad je sišao duh. Kad si ti, kad duh siđe na tebe i ti padneš, ti nisi u duhu, nego si pao pod duhom, a možeš biti pokvarenjak i većina, nažalost, ima puno toga u sebi. Znaš, on misli kad se neko pomolio za njega i pogodio ga je duh, da je on u duhu. Ne, tebe je pogodio duh, a ti možeš biti pun zloće i većina jesu. Ste razumeli? Dakle, ljudi ne razumiju što je prije, što je poslije, što je između, što treba biti, što nije. Mi moramo stati. Nama ovo nije prirodno razmisliti ispravno. Mi mislimo krivo. Mi moramo stati i čuti njega što govori. Zato on i on kaže u mudrim izrekama 4.20 stih do 22. kaže: Sine moj, pazi na moje riječi, ali druga uputa, prigni svoje uho mojim razlozima. Nemoj sebe slušati. Dođi da bi čuo što ti hoćeš. Ne, ne, čuj što ti ja govorim. Onda ćeš me možda čuti. Zato Isus stalno govori: tko ima uho, neka čuje, je li tako? A ta iskra duha živi u vama, no tiha je sve dok joj vi sami putem vaše volje ne dadnete slobodu da se može izraziti. E sad, riječ je, ovo je zanimljivo, baš je zanimljivo kako se možeš igrati sa riječima i prevoditelji imaju veliku odgovornost. Dakle, ja sam rekao izrazit, ovdje piše prevoditelj, naš je stavio ispoljit i pravilnije je ispoljit. Zašto? Zato što kad se ispolji, onda izađe u vidljivo polje. Do ta drijema i nevidljiva je, ste razumjeli? Dakle, ona drijema i nevidljiva je dok se ne ispolji, dok ne izađe van. A neće izaći van na silu. A kad izađe van, to što izađe van je božansko. I to se onda osjeti i u nama i oko nas. I ako se to ne osjeti ni u tebe, ni oko tebe, ti si, prijatelju, mrtav. Efežanima 5.14 spavaš snom smrti, još nisi ustao i nije ti zasvijetlio Krist. I tad, pazi, slušaj se, ovo ću ponoviti. O, volimo te Isuse, to je trenutak kad ću se ustati, jer ja sad više jednostavno ne mogu sjediti. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse na ovoj čistoj božanskoj istini, na ovim jasnim objašnjenjima, na ovoj milosti da nas provodiš kroz gustu šumu naših obmana i neistina i laži. Dakle, a ta iskra duha živi u vama, koja treba proizvesti u nama konačni cilj, a to je da se obnovi, tijelo upokori, sjedini s duhom i onda zajedno s ocem duha i postanemo poput njega. Ta iskra živi u vama, no tiha je sve dok joj vi sami putem vaše volje ne dadnete slobodu da se može ispoljiti. I slušaj odmah što kaže. I tad, kad se ispolji, i tad se ja osobno u vama izražavam. E onda možeš citirati stihove pisma, jer onda si u njemu i on je u tebi. Ste razumjeli? Jer to Isus govori: ja sam u ocu i otac u mene. Ako ne vjerujete mojim riječima, vjerujte zbog dijela. Ja sam u ocu i otac u mene, nema dijela. Ste razumjeli? Jer kad sam ja u ocu i otac u meni, onda otac čini kroz mene i onda su to njegova djela. I onda je to život na kojeg smo pozvani. Ali ne ide na filozofiranje, na čitanje, na ispovjedanje bez ovoga. Onda je to priča bez pokrića. Jeste razumjeli? Jel tako ili nije tako? Tako je sasvim izvjesno. Ivan 14.10-12 točno tako kaže. Dakle, a ta iskra duha živi u vama, no tiha je ili drijema, sve dok joj vi sami putem vaše volje ne dadnete slobodu da se može ispoljeti. Pazi, a tad, ne prije, se ja osobno u vama izražavam. E tad je svrha vašeg zemaljskog života ispunjena i tad je vaš život samo još jedino hvalospjev. Prijatelju moj, ne moraš onda imati tim za slavljenje, ti si tim za slavljenje. Tad ide to iz tebe van samo. Inače je naučeno, oni misle da će to biti tamo kad dođu, pa da će to biti, a naučeno. A ja godinama promatram ove što pjevaju.
To je baš zanimljivo, ja baš godinama promatram. I to je očito, kako to, to je očito, na koji način je to umjetna tvorevina. Naučeno. I na kraju ni ne vide što se dogodi, oni stalno iste pjesme pjevaju, zbog forme, jer treba pjevati. Baš obratite pažnju, ja to stalno gledam. Ja baš promatram, a ja nisam protiv pjevanja ili protiv slavljenja, jel' tako? To treba izaći iz tebe, u trenutku. To treba biti nadahnuto od ozgo. Ti moraš dobiti iz tvog srca. Mora izaći slavljenje. I to se onda osjeti u sobi. To se ne priprema. To kad je spojeno je orkestar božanske ljubavi vođen od duha. Ali ja to jedva vidim. Zato sam ja protiv toga, jer je to forma, a ne protiv ovog. Jer to onda ide iz srca. Jer to onda ide iz srca. To je onda nadahnuće, to je onda dar od ozgo. O, volimo te Isuse. Kaže John G. Lee, kad je njega pogodilo pomazanje, da su ljudi s cijelog svijeta dolazili jedno 3 godine promatrat i snima što se događa, jer da on nije mogao 3 godine ništa drugo progovori nego samo psalme. On, njemu jezik nije mogao govoriti normalne rečenice, samo su tekli psalmi iz njega. Prilično ga je pogodilo. I sad imaš to, tako bi trebalo biti, i onda vidiš ovo naučeno. Jeste razumjeli razliku? Ej, tako sve. Tako sve. Mi smo sve okrenuli. Mi smo sve okrenuli. Mi smo sve okrenuli. I čim mi to okrenemo, i forma postane bitna, i nastup postane bitan, onda smo van reda. Jeste razumjeli? Ovo je jako važno da ovo razumijete. Dajmo iz početka. A ta iskra duha živi u vama, no tiha je sve dok joj vi sami putem vaše volje ne dadnete slobodu da se može ispoljeti. Mi joj trebamo da slobodu da se ispolji. I tad se ja osobno u vama izražavam. Tad. Što onda? Tad je svrha vašeg zemaljskog života ispunjena i tad je vaš život samo još jedino hvalospjev. Ne život u crkvi pola sata, nego život od jutra do sutra. Pjesma na usnama. Zašto? Pa zato što ga slaviš stalno. Zašto? Pa zbog svega. Pa to je u tebi živa vatra. Hvala tebi Isusa. Tad, pazi, jer tad se vaša priroda ponovo preobrazila u ljubav, jer bez ljubavi moja duhovna iskrica ne bi mogla zaživjeti, ne bi se mogla aktivirati, ajmo tako. Ne bi se mogla aktivirati. No ako se moj duh u vama može objaviti, e onda je to dokaz da sam ja osobno u vama prisutan. Dakle, to je onda plod. I stablo se poznaje po plodovima i mi bi sebe trebali poznati po plodovima, jel' tako? Ne samo druge. Ti trebaš sebe prepoznati po plodovima. Što je na tvojim granama? No ako se moj duh u vama može objaviti, onda je to dokaz da sam ja osobno u vama prisutan. To je dokaz da je dijete ponovo našlo put doma, u očevu kuću. Doma, to je nama doma. Do oca. Da je dijete premostilo široki jaz. Jaz je procijep, provalija, to znači veliki razmak između njega kvalitete što se tiče. Da je premostilo široki jaz koji ga je vječnostima razdvajao od oca, da bi opet bilo prožeto mojom ljubavnom snagom. Opet znači, jer je tako bilo u prapočecima, u prvom stvaranju, kad je on iz sebe isijao stvorenja kao svoju snagu, oni su bili prožeti snagom od njega koja ih je stvorila i davala im je život. I sad smo mi u potpuno drugom stanju i idemo nazad, da smo ponovo prožeti snagom i kroz tu snagu jedno s njime, da bi opet bilo prožeto mojom ljubavnom snagom kao što je to bilo od iskona. Od iskona je od prapočetka. Amen. Na prvu objavu stiže druga objava.
Objava 7.9.7.3.4.2. Sjedinjenje s Bogom kroz ljubav. Vi možete daleki razmak od mene smanjiti samo putem ljubave. Vi možete daleki razmak od mene smanjiti samo putem ljubave. Vi možete daleki razmak od mene. Razmak je prostorna slika za razliku kvalitete između njega koji je čista ljubav i palih bića koja su vlastitom krinjom postali ništa ljubav i tako jednaki protivniku i njegovi. Vi možete, Otac, smanjiti daleki razmak od mene samo putem ljubavi, jer ljubav nas spaja. Ljubav je moje izvorno biće koje vi isto neizbježno morate sami prihvatiti. Koje vi neizbježno, to smo mi, moramo sami zašto? Pa sami smo ga odbacili, a ljubav je slobodna i ne smije se nametnut jer bi kršila zakon svog reda. Kojeg vi isto neizbježno morate sami prihvatiti ako se krećete u ljubavi, govori o njegovoj prirodi. Ponovit ću prvu rečenicu polako da čujemo, jer kroz prvu nas uvodi u temu. Vi možete, dakle mi, daleki razmak od mene, od čiste ljubavi, smanjiti, od čiste ljubavi, a mi bez ljubavi, smanjiti samo putem ljubavi. Što hoće reći? Da je svaki dan proživljen bez ljubavi izgubljen dan, ako razumijemo da nam je dan samo da bi se približili Otcu kroz ljubav. Mi bi tako trebali razmišljati. Samo kroz ljubav. Dakle, naš bi život treba biti neprestana dijela ljubavi i zato smo stvoreni u njemu, Efežanima 2.10. I mi bi trebali biti u tome revni po Titu 2.14. Jer je on za sebe otkupio narod odabran i dragocjeni da revnuje u dobrim djelima. Da revnuje, to znači da izgara, da je žestok. Pazi, vi možete daleki razmak od mene, a cilj života je da se razmak potpuno smanji dok više nema razmaka. I mi smo po velikosvećeničkoj molitvi koju je on objavio kroz Isusa po Ivanu 17, stihovi 21 do 23 i 26, pazi, trebali postati s njime nerazdvojivo ili savršeno jedno. To znači nema točke razdvajanja. Vi možete daleki razmak od mene smanjiti samo putem ljubavi, jer ljubav nas spaja i ljubav je moje izvorno biće koje vi isto izvorno biće neizbježno morate sami prihvatiti ako se krećete u ljubavi. Svaki čovjek, dakle, koji mi se trudi približiti, već je obuhvaćen ljubavlju prema mene. Zašto? Pa ta ljubav je u principu što ga privlači, što ga potiče da stremi za Ocem i da se suobliči s njime. Inače, on ne bi u sebi osjećao tu žudnju da se sjedini sa mnom. Ovo smo danas mi razgovarali kad smo bili u jednoj kućnoj posjeti. Pazi, no stupanj ljubavi je sad presudan za to kako on sam razmak od mene umanjuje ili koliko on vremena dopusti da protekne prije potpunog sjedinjenja sa mnom. Dakle, mi ne možemo zanijekati da ljudi koji su istinski vjernici nemaju ljubav prema Bogu i da ne teže sjedinjenju ili napraviti pravu stvar. A opet vidimo da su učinci različiti i dobar broj njih u principu ne napreduje, ali imaju neku želju, žudnju i nastoje. Tako da sama ta žudnja ili pripadnost
Bogu, čovjeka koji uistinu vjeruje, je dokaz da ga je ljubav Božja počela obuhvaćati. Ali to nije dovoljno. Stupanj njegove ljubavi, dakle, uvjetuje koliko će se razmak smanjiti i koliko će vremena proći dok on potpuno ne smanji tu razdaljinu i uđe u sjedinjenje. I tu ljudi podbacuju, jer misle da je dovoljno ako tako ima malu čežnju i nešto tako s vremena na vrijeme obavi za njega, ali nije. Dakle, kako smo rekli na početku večeras, mi moramo sebi postaviti najviši cilj i stremiti k njemu, najviši cilj. Ne neki sporedni cilj, najviši cilj, najviši, i onda sportski, olimpijski stremiti k njemu da pobijedimo, ne samo da sudjelujemo, da pobijedimo. Čovjek sa svim intenzitetom može u sebi zapaliti ljubav, a on će onda i biti vrlo revan u ljubavnom djelovanju na bližnjemu. Dakle, kad čovjek u sebi zapali ljubav velikim intenzitetom, na van se taj plod vidi kao velika revnost, gorljivo žestina da pomogne drugim ljudima. I time njegov plod pokazuje kakvo je uistinu stablo, jer ne može taj plod biti na lošem stablu, ili kad nema tog ploda da je iza toga dobro stablo. Ne može biti dobar čovjek koji ne služi bližnjima, nego samo gleda sebe. Može on imati majicu na kojoj piše Isus i biti na svim bogoslužima. To stablo je loše stablo, jer ne može na lošem stablu izaći dobri plod. I ako nema dobrog ploda, a to je život po primjeru Isusa, služenje drugima, to je zato što je stablo loše. I poznaće se po plodovima, tako kaže Matej 7:16 i 20 stih. Poznaćemo stablo po ploda. Isto tako, kad vidimo da netko služi, da je predan, da donosi Isusa ljudima, da pomaže ljudima, uistinu, mislim, život ti na kraju to pokaže, pa onda ne može to izaći na lošem stablu. To je nemoguće. To su same Isusove riječi, to je zakon. Čovjek sa svim intenzitetom može u sebi zapaliti ljubav, a on će onda i biti vrlo revan u ljubavnom djelovanju na bližnjemu, pošto je iznutra na to potican. Zašto? Pa ne može se on oduprijeti tom nagonju, njega to iznutra potiče ga cijelo vrijeme. E tad je on već meni prišao bliže i njegovo cijelo biće uskoro će biti samo ljubav. I on je mene primio u svoje srce. Slušaj sada. On je intimno sa mnom povezan, pošto ljubav spaja, a nikad ne rastavi. Kad smo mi stalno u služenju i neprestano gledamo kako pomoći bližnjima, pa mi smo stalno spojeni s njime, jer on je ljubav. Ja se sjećam u jednoj crkvi, neću reći koja je crkva, ali to im je bilo pitanje za $1,000,000 za novo obraćenike, jer kao protestantska crkva, pa spašavaš se vjerom, a ne djelima. I onda je trik pitanje bilo, vjerojatno još jeste, da li će se majka Tereza spasiti, znate, s obzirom da ona u katoličkoj crkvi i ona je imala život dobrih djela iza sebe, svima je poznata, nema, ja mislim, čovjeka koji je ne zna, ali ona je, znate, legalistički pristupila. I sad je to trik pitanje, znači, ako hoće, onda, mislim, Krist je uzalud umro i... Mislim, što njezin život govori o njoj? Koji je cilj našeg života? Što njezin život govori o njoj? Zamisliš kako ljudima to promakne? Ali sad dobro što im promakne to, nego promaknu sami sebi. Znači, zamisli da oni se... Pusti što su oni nju promašili, nego oni sebi promaknu. Se razumeli? Pa oni to ne vide. E pa nemojmo da se to nama dogodi. Pa mi moramo vidjeti što nam je na granama, koji mi plod prenosimo. Ste razumjeli ovo? Mislim, čovjek koji je tako predani i stalno služi drugima, ima toliko goruće ljubavi u srcu, da je cijeli život posvetio tome da drugima pomaže. Pa to je plod.
To je plod. Mi ne smijemo to zanemariti. Što je s nama? Kako tebi dan prolazi? Kako tebi dan prolazi? Je li tako? Kako tebi dan prolazi? Pa dobar broj ljudi misli pola dana, ako ne više, kako će izgledati pred drugima. Žena bila, evo primjerice kad uzimamo nju, ona imala doktrinalnih filera, ali vjerujte mi, kad ona umre, umrla je, onda se sve to vanjsko makne i primi svu mudrost i istinu zbog ljubave. Vanjsko se makne te neistine i to se makne ako čovjek ima pravu ljubav i samo primi svu istinu zbog te ljubave. A ovi svi koji su imali vanjske istine, a nisu imali ljubavi, to im se isto oduzme i onda prime sve neistine prema svom zlu i potom upaka, a misle da su bili učene. Što mi radimo po cijeli dan? Što nas motivira? Što nas motivira? Koju mi imamo misiju prema ljudima? Koja je moja misija? Evo, ako se čovjek treba pitati. Evo, moja misija je onda, što sam ja sebi postavio za cilj? Da ja uspijem ili da drugima pomognem da uspiju. To su važne skretnice. Za koga ja radim? Ovo što radim, za koga ja radim? Ko ima korist od toga? Mi moramo naučiti sebe sagledati. Zamisli, prođe ti život i nisi se sagledao. O, volimo te, Isuse. Dakle, ljubav, premošćuje svaki jaz. Ljubav smanjuje razmak između mene i mog stvorenja. I ljubav dovodi do konačnog sjedinjenja koje stvorenje čini mojim djetetom u svrhu čega sam ja to biće stvorio. Dakle, ljubav dovodi do konačnog sjedinjenja koje stvorenje čini mojim djetetom, objasnit ću razliku onima koji nisu čuli, u svrhu čega sam ja to biće stvorio. Dakle, kad je Bog u prapočecima kao jedini postojeći iz sebe izvukao stvorenja iz ljubavi, on ih nije mogao drugačije stvoriti nego savršene poput sebe. I oni su bili savršena ljubav, ali zato što ih je on tako stvorio. I bili su savršena stvorenja, ali to njega i njih nije moglo zadovoljiti. I zato su oni imali potpunu slobodu i on ih je potpuno odriješio od sebe. I oni su sad imali odabir: ostati u ljubavi svojom voljom ili skrenuti od ljubavi. I tek kad bi ostali u savršenoj ljubavi svojom voljom, ne zato što su bili uvjetovani stvaranjem, prestaju biti stvorenja i postaju djeca. I to je što on nije mogao stvoriti. On je mogao stvoriti samo savršena stvorenja, ali nije mogao stvoriti djecu. Djecu je trebao omogućiti. I zato je pad bio moguć, ali ne uvjetovan. Jeste razumjeli? Dakle, dijete je iznad stvorenja. Dijete je iznad stvorenja. On nije mogao stvoriti djecu, ali je mogao stvoriti stvorenje. Jeste razumjeli? I stoga on poštuje tu našu slobodu i on ne može cilj postići bez nas. On ga može omogućiti, ali ga mi moramo postići. Ljubav, premošćuje svaki jaz. Ljubav smanjuje razmak između mene i mog stvorenja. I ljubav dovodi do konačnog sjedinjenja koje stvorenje čini mojim djetetom u svrhu čega sam ja to biće stvorio. Zato ja i naglašavam stalno, nitko namjesto nas ne može ljubiti. A sam oni koji ljube kako je on ljubio su njegova djeca. Koji ne ljube tako, nego ljube protivno time, oholo, sebično, svjetovno, oni su djeca đavolja. Time njihov unutarnji život je proizvod onoga čiju ljubav nose i kome služe. Ništa drugo ne može zamijeniti tu ljubav. Nema drugog puta do sjedinjenja sa mnom.
Nema drugog sredstva do neograničene blaženosti koja je posljedica sjedinjenja sa mnom. Dakle, ništa drugo. Nije Isus slučajno rekao: novu vam zapovijed dajem, ljubite se međusobno. Kao što sam ja vas ljubio, tako se međusobno ljubite. A ljubite na to mjesto agapao, božanskom ljubavi. Ste razumjeli? To je to. To je to. Ivan 13, stihovi 34 i 35. I dok god mi ne ljubimo tako, a pogotovo kad se nazivamo kršćanima, mi smo griješnici. Jer kršimo božanski zakon ljubavi. To je to. Mi se s time trebamo pozabaviti. Ništa drugo ne može zamijeniti tu ljubav. Nema drugog puta sjedinjenja sa mnom. Nema drugog sredstva do neograničene blaženosti koja je posljedica sjedinjenja sa mnom. Samo ljubav postiže sve. A ta ljubav mora biti prakticirana u slobodnoj volji. Ona s moje strane, Otac, ne može biti zahtijevana pod prisilom. Sam čovjek je mora zapaliti u srcu. Dobre, što ako je ne zapali? Pa ostane nezapaljena. Zašto? Zato što ljubav ostaje slobodna, neprisiljena. Sam čovjek je mora zapaliti u srcu, a on to i može, pošto je iskra u njemu. I pošto sam ja sam u srce, i pošto ja sam, Otac, u srce i usijavam moju ljubavnu zraku, ako se čovjek tome svjesno ne opire. Jer mi nosimo u sebi taj otpor zbog pada. I to dokida učinkovitost te snage ljubave, koja nam je cijelo vrijeme dostupna, jako je moćna i dovoljna da postignemo cilj. Ali mi moramo dozvoliti, mi moramo htjeti, mi se moramo predati. Budući da ovaj odlomak toliko veličanstven, ja ću ga ponovo pročitati, da nasekiramo vraga. Ništa drugo ne može zamijeniti tu ljubav. Nema drugog puta sjedinjenja sa mnom. Nema drugog sredstva do neograničene blaženosti koja je posljedica sjedinjenja sa mnom. Samo ljubav postiže sve. A ta ljubav mora biti prakticirana u slobodnoj volji. Ona s moje strane ne može biti zahtijevana pod prisilom. Sam čovjek je mora zapaliti u srcu. A on to i može, pošto je iskra u njemu, i pošto ja sam u srce i usijavam moju ljubavnu zraku, ako se čovjek tome svjesno ne opire. Dobro, što ako se mi opiremo? Pa ništa od te zrake. Vrata su zatvorena. Kako se mi svjesno opiremo? Kad svjesno ljubimo nešto drugo ili kad svjesno ljubimo drugačije? Tako se mi opiremo. To je otpor koji je u nama. To je otpor koji je u nama. Dokle god je srce čovjeka sposobno ljubiti, postoji i mogućnost da se želi predavati, da bližnjemu prilazi u ljubavi i želi se izraziti. A tad je ljubavna iskra već upaljena, a ona će paliti oko sebe i obuhvaćat sve što može konzumirati. Zašto? Jer to je priroda vatre. Ona se hrani i povećava tako da konzumira sve u svojoj blizini. To je priroda vatre. Ljubav je ljubav kao duhovni element u prirodnome za podudarnost ima vatru i tako se prikazuje.
Recimo, zla ljubav kad se rasplamsa, ona je osvetoljubiva i želi uništiti protivnika. Želi ga konzumirati. Isto tako i dobra ljubav. Ste razumjeli? Zla ljubav kad se ražesti, ajmo tako, rasplamsa, ona isto želi konzumirati ili uništiti protivnika. To je zla ljubav. Ali isti princip. Tako i dobra ljubav, ona želi konzumirati sve oko sebe, da sve postane kao ona i tako se širi. I ljubavni plamen će time postajati sve veći i svjetlji, a onda ne izostaje to da se taj plamen u srcu čovjeka, dakle kad se zapali u srcu, okreće ljubavnoj vatri koja je zraku ljubavi spustila u njegovo srce. Ne moraš ti onda njemu govoriti da on sebe okrene. To ne znači gledat gore, nego okrene njemu, zato što ga to okreće k njemu automatski. Mi smo i to danas pričali u kućnoj posjeti. O, zašto ja nikoga ne forsiram da prestane pušit, pet, gledat televiziju, bilo što radite. Zato što se to automatski događa kad si ti rasplamsao iskru, kad te ljubav preuzima, ona je sama po sebi zakonitost odvajanja od svega nečistoga, jer to sve apsorbira u sebe. Ti trebaš poticati na ljubav, snažiti ljubav, primjerom pokazati, riječi upozoriti, pokazati put, ali onda moraš pustiti. I onda kad čovjek slijedi upute i aktivira se u ljubavi, pogotovo ako se radi nekome snažnijemu, on mu prenosi tu vatru, to rasplamsava, pomaže rasplamsati u njemu iskru, onda to ide samo od sebe. To ide samo od sebe. Ne moraš ti to reći. To se zakonito događa. To se zakonito događa. Ste razumjeli? Isti vam je zakon što se tiče financija. Isto. Jer te crkve koje nemaju ljubavi moraju forsirati ljubav kroz davanje. Ste razumjeli? I oni isto tako i napadaju i osuđuju ljude ako nešto ne naprave kako piše. To je isti princip. A kad imaju ljubavi, onda zračenje ljubavi pali iskru. I kad se u čovjeku ljubav rasplamsa, ljubav se zakonito dijeli. I tako treba crkva Božja funkcionirati. Za kršćanstvo nema obaveznog davanja. To je za ove koji nemaju duha ljubavi. Razumijete? Ste razumijeli? I tako sve. I tako sve. Ista stvar je i sa mamljenjem ljudi da im ne pobjegnu iz crkve, pa ih straše sa stihom. Prijatelju, kad se duša hrani, kad je blagoslovljena, ne moraš ti reći da dođe, ona ne želi ići. Se razumije? Ja znam nekad reći, nemojte doći ako možete. Jeste razumijeli? Znači, skroz obrnuto. Ali to je zbog toga što nema ljubavi i ne poznaje se ljubav. E onda idu ljudska sredstva. Jeste razumijeli? E onda oni misle da hodaju u vjeri. Volimo te, Isuse. I ljubavni plamen će time postajati sve veći i svjetli, a onda ne izostaje to da se taj plamen u srcu, ne izostaje, to je ne, znači ne izostaje. Ne izostaje to da se taj plamen u srcu čovjeka okreće ljubavnoj vatri koja je zraku spustila u njegovo srce. Ljubavna, e onda ga on, onda se dijete vraća, onda on trči prema očevom zagrade, onda on trči nazad u očevu kuću. Ljubavna iskra ponovo pada nazad u vatru vječne ljubavi i već je došlo do sjedinjenja. Ljubav je zapaljena i postala je jedno sa izvornom ljubavlju. Izvorno bi bilo očeva vatra ljubave. Čovjek se u svom biću promijenio i opet poprimio svoju izvornu bit,
kakvu je imao u prapočetku. To znači čista ljubav. Udaljenost, ovu udaljenost bi ja stavio pod navodnicima da razumijemo da se radi o kvalitete. Udaljenost između mene i njega je uklonjena. To znači nema više ne ljubavi koja odvaja biće od čiste očeve ljubave. Udaljenost između mene i njega je uklonjena. Dijete opet može komunicirati sa svojim ocem. I ja svoje dijete mogu usrećivati i poklanjati mu bezgranične blaženosti, jer tad je uklonjena svaka odvojenost. Zamisli, kad nema ničega između nas i njega, onda nam on bezgranično daje od sebe. To te mora blagosloviti. I ako mi nismo bezgranično, stalno, uvijek više blagoslovljeni, to je samo zbog našeg otpora i neljubavi koju smo mi stavili između nas i Oca. I naš životni zadatak je to otkloniti. A svrha je postići sjedinjenje, koje se ne može postići dok se to ne otkloni. A razlog za život je, za zemaljski život je pad, koji je stvorio odvojenost, jer je promijenila se priroda bića nakon pada. Udaljenost između mene i njega je uklonjena. Dijete opet može komunicirati sa svojim ocem. I ja svoje dijete mogu usrećivati i poklanjati mu bezgranične blaženosti. Ja ne znam kako ljudima može past na pamet. To je meni fascinantno. Da on njih kažnjava i da on ima za njih, hvala tebi Isuse, nešto loše. I onda su u strahu od njega. Zamisli koliko to odvojenost od ljubavi. Jer ko se njega straši, ljubavi nema. Strah je muka. Savršena ljubav izgoni strah. 1 Ivanova 4.18. Tko vjeruje u vječno proklestvo, straši se Boga. Straši se kazne. On je udaljen od Boga. On ga ne poznaje. Kako može past na pamet nekome tko poznaje tu ljubav da će ga on kazniti? To ne postoji. Čak i kad su odgojno popravne mjere u pitanju, on i u tome vidi ljubav. On uopće ne kaže. On je potican k savršenstvu. On osjeća očevu ljubav. On zna da je to milosrđe. On uopće ne kaže. A kamoli strah? Pazi. Dijete opet može komunicirati sa svojim ocem. I ja svoje dijete mogu usrećivati i poklanjati mu bezgranične blaženosti. Jer tad je uklonjena svaka odvojenost. I evo ga Ivan 10.30. To je Isus rekao, ali Isus nam je primjer i pokazuje zakonitost. Pazi, Isus nam je primjer, ali je pokazuje zakonitost. Što je On činio, mi trebamo činiti da postanemo što je On postao. Pazi, Otac i dijete postali su jedno, a to će i ostat vječno. Otac i dijete postali su jedno, to nam je cilj. Otac i ja jedno smo. I isplatite se, razmisli što to znači. To piše, znamo da piše, neki ni ne znaju, ali evo, neki znaju. Je li vi, amen, je li vi znate da je to bio drugi stih koji je meni ostao i da ga nikad nisam zaboravio? Prvi je Matej 6.33, drugi je bio Ivan 10.30. Otac i ja jedno smo. I nikad se više neće razdvojiti. To je On pripremio za nas jedno. Ne samo za Isusa. Isus je prvi prethodnik i prepravio nam je mjesto, ali to je i moje mjesto. I tamo vodi put, to je najbolje. Znaš, put vodi tamo. I drugog puta nema do tamo. To vam je kršćanska isključivost i sveuključivost. Tamo nas vodi nauk kojeg nam je Isus dao riječ i djelo. Tamo, nigdje drugdje.
Tamo nas vode sve upute. I mudar je čovjek, da se vratimo skroz na početak do našeg predavanja, mudar je čovjek onaj koji je to razumio i cijeli svoj život uredio da i postigne taj cilj. Jer cilj je veličanstven. Otac, božanski duh i sin, duša, njegovo dijete, jedno. I kad su jedno, onda je sve očevo i moje. O, volimo te Isuse. O, volimo te Isuse. O, volimo te Isuse. Amen. Hvala te.